Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji, draga braćo i sestre, dobrodošli u katehezu broj 3 svetog pape Ivana Pavla II. Na temu teologija tijela, koja se naziva subjektivna definicija čovjeka u drugom izvještaju o stvaranju. Drugi biblijski izvještaj o stvaranju u knjizi Postanka se naziva jahvistički izvještaj o stvaranju, jer se u njemu za riječ Bog koristi riječ Jahve. Poslušajmo svetopisamske riječi toga drugog izvještaja o stvaranju u knjizi Postanka. Jahve Bog napravi čovjeka od praha zemaljskoga i unosnice mu udahne dah života. Tako postane čovjek živa duša. Zatim kasnije u knjizi Postanka imamo izvještaj o stvaranju žene koji glasi: od rebra što ga je uzeo čovjeku napravi Gospodin Bog ženu, pa je dovede čovjeku. Na to čovjek reče: gle, evo kosti od mojih kostiju, mesa od mesa mojega. Ženom neka se zove od čovjeka kada je uzeta. Ovaj jahvistički izvještaj o stvaranju najstariji je ikada zapisani tekst o čovjekovom samoshvaćanju. Zato to je subjektivna definicija čovjeka koju nam donosi ovaj jahvistički izvještaj o stvaranju. Čuli smo kako je žena stvorena iz Adamova rebra. Adam je riječ koja označava zemljan, onaj koji je uzet od zemlje, koji je stvoren od praha zemaljskoga i u kojega je udahnut dah života, koji se spominje u ovome izvještaju. Jahve udahnjuje dah života i stvara Adama kako bi iz njega stvorio Evu. To je sve simbolički govor. Kad se kaže Adam, sama riječ Adam ima svoju duboku simboliku, dakle uzet od zemlje. Tako je i stvaranje iz rebra Adamova žene ima svoju duboku simboliku i označava također njihovo jednako dostojanstvo, prisnost, i da Adam prepoznaje upravo: aha, Eva je ta kost od mojih kostiju, meso od moga mesa, ona je istoga dostojanstva i iste vrijednosti kao ja. Bibliju je opasno doslovno tumačiti, nego je važno uvijek znati simbolički dublji značaj mnogih dijelova Svetoga pisma. Sljedeće, odnosno treće poglavlje knjige Postanka donosi nam izvještaj o čovjekovom padu u grijeh. I to stanje nakon grijeha možemo onda uspoređivati u odnosu na ovo stanje izvorne nevinosti kakvo je bilo prije grijeha. Jedno je stanje izvornog Božjega plana, stanje u kojem čovjek nije ranjen grijehom, i stanje ranjenosti, odnosno pale naravi koja je došla u nas kao posljedica grijeha. U sljedećoj katehezi svetoga papa Ivana Pavla II. Bit će govora upravo o povezanosti te izvorne nevinosti naše naravi sa Kristovim otkupiteljskim dijelom. Vidimo se u katehezi broj 4. Svako vam dobro i Božji blagoslov.